Božić 2020. godine medicinsko osoblje diljem Hrvatske, pa tako i u općoj bolnici dr. Josip Benčević, zasigurno neće dugo zaboraviti. No unatoč svemu, božićnog duha ne nedostaje. Ova godina je čudna svima, a nama u zdravstvu poprilično čudna. Mi se potrudimo malo se organizirati nekakvu ono zakusku ili tako nešto da nam liči na Božić. Isto tako imamo i bor i dekoracije. Ali bolest ne pita, znači ljudi su bolesni i na Božić i svaki drugi dan, tako da tu nam nema nekakvog olakšanja što se tiče Božića. Tako Božić na hitnom prijemu Brodske bolnice protiče radno. Baš u ovo blagdansko vrijeme za sve građane, ali i medicinsko osoblje, koje na svojim leđima posebno iznosi teret pandemije, stigla je i jedna dobra vijest. Kako smo riješili problem sa svim drugim zaraznim bolestima, tako će se riješiti i sa korona bolesti, samo kad to dođe cjepivo i kad to cjepivo bude dostupno većini ljudi. Evo ja moram otkriti u stvari da u nedjelju kreće cjepivo i u našoj ustanovi i hvala Bogu mi koji smo na prvoj liniji tu rada sa korona pacijentima smo u prvom redu i za cijepljenje, tako da evo u nedjelju se mi cijepimo. Prva grupa ljudi iz naše ustanove. Prva pošiljka u Hrvatsku stiže sutra i to 9750 doza. Danas pak u cijeloj zemlji evidentirano je 1642 novo zaraženih. Ukupno su preminule 84 osobe, od toga i jedan pacijent u Novogradiškoj bolnici. Prema podacima Županijskog zavoda za javno zdravstvo, na području županije u protekla 24 sata 53 su novo oboljela pacijenta, njih 99 je hospitalizirano. Manji je pritisak na bolnice nego što je bio, ali i dalje ima dosta bolesnih ljudi, tako da ja i ovim putem ponovo apeliram na odgovornost. Nama je stalno popunjenost skoro 100%, tako da mi uvijek imamo sve bolesnike koji su u intenzivnoj na respiratoru. Trenutno ih je 12. Manje opterećenje na bolnički sustav rezultat je i manjih brojeva novooboljelih u proteklih tjedan dana. Iako se potvrđuje da nedavno donesene strože mjere daju rezultate, iz bolnice upozoravaju. Mjesta za opuštanje nema. Jako su teške kliničke slike, znači pluća kod tih bolesnika su praktički posve uništena sa ovom virusnom upalom. Uz respirator mi ih uspijemo u stvari održavati do nekakvog oporavka, postoji nažalost dio ljudi kojima se pluća ne oporavlja. Cijela godina za medicinske djelatnike nosi kako fizičke, tako i psihičke izazove. A da lakše sve prebrode, pomoći im možemo upravo mi. Ja svima želim sretan Božić, sve najbolje, sreće, mira, veselja i još jednom apeliram da ovaj Božić bude osim svega toga i odgovoran.